Dobro jutro svima. Evo mi smo skoro za putom, mugleri su došli na vrijeme, nemam mikrofone tako da će zvuk možda biti drugačiji. Uzbuđeni smo, jedva čekamo krenuti na road trip, čekamo stanodavku da nam se javi jer ona mora doći tu pregledati stan i tako. I onda krećemo na kavu i na put. Krcati smo, kao što vidite, gepek nam je pun do vrha. Ovo je moj sin koji ne želi biti viđen. Kupili smo si kave u Tim Hortonsu i konačno krećemo na put. Eto, to je bilo malo izvješće, nisam vam snimala muvere jer ipak ne volim snimati druge ljude koji to možda ne žele. Kao i moj sin. Ali idemo još sad natankirat kod Koska i krećemo put BC-a. Ti vidiš jezero, brate. Ovo sve plavo, pogledaj. Nalazimo se na Lake Louise. Inače, Lake Louise je dio Banff nacionalnog parka. Zastali smo da se podsjetimo, već smo tu bili. Tamo je hotel. Puno ljudi. Jedva sam se uspela na ovo. Iza nas su penjači na stijene, nisam ih željela snimati, ali su baš cool. Pogledajte ovaj pogled. Jao, Bože sveti. Evo ga, spušta se dole. Jao, vrti mi se u glavi kad ga gledam. Jesus. Koja priroda. Ovo je nešto najljepše što sam vidjela. Ova plaža, tirkizna boja, planine okolo. Wow. Evo, moj sin u Lake Louise. Morao je skinuti čarape i umočiti noge. Evo, teškom mukom ulazimo u Britansku Kolumbiju, nekakav zastoj ispred nas i već se vozimo, koliko je, pola sata smo na jednom te istom putu, ali evo nas, tu smo. Naišli smo na nekakav sudar, zato smo se tako sporo vozili. Jao, to je poginio netko. Jao, vidi krvi, au. To je neko poginio. Nalazimo se u gradiću koji se zove Field i ovo je mostić preko kojeg prelazimo i s druge strane isto tako. A rijeka tako neka plavušasta, zelenkasta. A u gradu nema ništa, mi smo ga zapravo zamijenili za Fernie. Simpatično.
Dakle, nakon one nesreće i field mjesta u kojem smo bili, nastavljamo. Stali smo sada u Goldenu. To je također jedno malo mjesto u BC-u. Stali smo u Mekić nešto pojest jer nismo jeli ništa od jutra. Ono što sam htjela reći, a možda sam već ranije rekla, ja, općenito naša obitelj, ne voli baš McDonald'se u Kanadi jer su užasno prljavi. To je baš onako fast food, junk food restoran, dok recimo za razliku od Hrvatske, recimo u Osijeku mi imamo, koliko imamo, 3 McDonald'sa, mislim, i naravno nije uvijek besprijekorna čistoća, ali to se konstantno brišu stolovi, podovi su čisti, WC-i su prilično uredni. Ovdje kad dođete u McDonald's, onak, užas. Sjećam se u Viktoriji kad smo bili, znali smo sjediti, oni imaju kao dobijete kolu, na primjer naručite si neko piće, sok, i onda imate refilove. I uglavnom tamo su znali nađu čašu, ne znam, negdje ili neko im da čašu već koja je bio u McDonald'su, onda homelessi dođu i natoče si onak, svakakvi ljudi mogu ulaziti unutra. Tako da, mislim, općenito ne idemo mi u McDonald's, ali tako kad smo na putu, nekako nam je to najbrže, najjeftinije, ali ne i najugodnije. Eto, tako da znate. Dobro vam svima jutro. Moji dečki su još na doručku. Prespavali smo u Kelowni, mislim da sam prethodno već negdje i rekla. Naporan je to put voziti iz Alberta za BC. Kao što znate, Alberta i BC, možda znate, možda ne znate, ne znam, su susjedne provincije i mi obično i kada smo dolazili u Albertu prespavamo. Imamo prijatelja koji je znao kod nas dolaziti iz BC-a u Albertu i oni su odvozili cijeli put, ali naporno je to. Imali smo 3 velike zastajke u prometu. Mislili smo da ćemo u hotel jučer doći ranije, ali došli smo oko ponoći, možda čak i bilo kasnije. I naporno je to zato što, mislim, cesta je ok, ali već je bio mrak i šuma je oko vas. Mene to zastrašuje. Ja sam paničar u vožnji i ne volim takve duge vožnje. I muž je bio umoran i nisam jučer ništa snimala, ali došli smo ovdje u hotelu, smo si iznajmili sobu još od kuće. Hotel se zove Days Inn, nije bog zna što, ali za prespavat čisto je i ima doručak. I u Viktoriji moramo biti par dana također u hotelu, zato što nam je possession date tek 29. Danas je 25. Ne znam kad će ovaj video biti. Tako da snimamo na usput pa ću ga objaviti kad god. Tako da ćemo par dana morat biti u hotelu. Ali ok, imamo posla u Viktoriji, moramo se naći s odvjetnicima i moramo još neke druge stvari obaviti. Tako da imamo posla. Evo, na putu smo, vozimo se kroz Kelownu, grad. Inače, mislim da na native language Kelowna znači Big Bear. Veliki medvjed. Ali podsjeća nas, baš smo sad komentirali, podsjeća nas malo na Nevadu, jer bili smo u Las Vegasu u listopadu. I ima malo tih suhih brda i tako. Ali općenito što se tiče tih kanadskih gradova, mislim, imaju onako nekih lijepih dijelova. Kanadska priroda je prekrasna i to je, nemam riječi, stvarno, vidjet ćete, snimala sam Lake Louise i svašta. Ali što se gradova tiče, onako mi malo izgledaju, mislim, ipak je Kanada mlađa zemlja, evo recimo od Hrvatske, znam, neki ljudi ne vole kad uspoređujem, ali ovo je dobra usporedba. Svidjet će se onoj koja me voli uspoređivati, koja voli me komentirati da uspoređujem non stop. Ali što se tiče europskih gradovi imaju možda više povijesti, što ja volim hodati kroz te europske građevine, dvorce i tako.
Ovdje onako u Kanadi nema tu sad neke baš, mislim imaju oni povijest, ali nemaju tih nekakvih povijesnih dvoraca i tako, nešto što ja volim. I onako, malo mi sve nekada izgleda staro, a zapravo je novija država, jel, od Hrvatske i od općenito europskih gradova. Tako da, ok je, ali nisam oduševljena sad baš gradovima u Kanadi. Ali imaju neke svoje čari, onako neke kutke koje ja tamo gdje živim volim posjetiti. Ali općenito, evropski gradovi su meni onak ljepši za vidjet. Inače, Kelowna je gradić u takozvanoj Okanagan Valley, a okruženi su Okanagan Lake. Mislim da se Okanagan Lake zove, jel da? Da. A uglavnom kaže da je, mislim, grad mi nije baš nešto me oduševio, ali ima lijepu prirodu i kaže da je to rodno mjesto od BC Wine Industry. I sjećam se kad sam ja znala ovdje, kad idete u liquor store, gdje možete kupiti alkohol, obično ima cijeli section, imate po regijama i kanadskim, a i svjetskim, naravno, vina. Ja volim crveno vino. I onda imate posebno iz Okanagan Valley vino koje sam probala, fino je. Mislim, ne vidim razliku, ali okej. Dakle, da, ovdje se rodilo kanadsko vino. Evo, ovo je jezero o kojem sam pričala. Kaže da je dugačko, nisam sigurna baš o dimenzijama, ali ima kao 135 km jezera. Kako sad putujemo kroz BC i razmišljam tako o stvarima, sjećam se kada sam došla u prvi put u Kanadu, pogotovo kada smo došli u Albertu, koliko mi se taj prostor činio ogroman. Mislim, putovali smo mi po Hrvatskoj i na more i sve, i onda sam mislila da je taj prostor ogroman, ali vi koji živite u Kanadi, svjesni ste toga, ali... Sorry. Ali vi možda koji niste izlazili izvan Hrvatske ili niste bili u Kanadi, taj osjećaj prostora ogromnog je neopisiv. U Alberti, recimo, sjećam se kad smo ulazili u Albertu, kada idete prema planinama, kažem, i u Hrvatskoj ima planina, ali ove planine, kada idete prema njima, kao da idu prema vama, kao da će vas poklopiti, da ne mogu opisati taj osjećaj. I ono što mi je zapravo super, baš muž i ja smo komentirali, kako oni kada grade ovdje gradove, oni iskrče onoliko šume, ima jako puno šume ovdje, oni iskrče onoliko koliko im treba. Oni ne iskrče, jako ima puno divljine i to se vidi. Oni ne rade neki ljudi, sjećam se još davno prije, čula sam da se žale, joj, ovdje nema sadržaja. Da, kod nas ima više na plažama i u tim turističkim mjestima, oni odmah sagrade kafić. A ovdje nije tako. Oni ovdje ostave divljinu i taj kamen i šumu. U Osijeku u zadnje vrijeme sad su srušili opet neku šumu, izgradit će nekakav IT park ili nešto, nešto grade tamo između Osijeka i Višnjevca. A ovdje se krči onoliko koliko im treba i to je to. I nema kafića usput, nema, kad uđeš u grad ima stajališta naravno, usput, ali kad uđeš u grad, tek tamo imaš nekakav kafić za pojest ili nešto. Nemate svaki par kilometara benzinsku i tako, moraš se snaći kako god. Ovo je velika divljina i jako veliki prostor. Ali isto jedna stvar koju sam zapravo shvatila kad sam preselila u Albertu, više mi se sviđaju, recimo, gradnja mi se sviđa više u Alberti nego u BC-u, barem ono što sam vidjela u BC i Alberti. Kuće su mi ljepše, veće su i zapravo pristupačnije cijenom. Dok recimo u Viktoriji kad smo živjeli imate lijepih kuća, ali oni koštaju preko 1 milijun. A u BC, u ovoj Alberti,
ipak možete naći jako lijepu kuću. Po nekim našim standardima ja bih rekla da su to luksuzne kuće, a za puno manju cijenu. Mislim, ipak moraju živjeti u tim kućama 6 mjeseci i duže. Tako da razumijem da žele živjeti u ugodnom i lijepom prostoru. Vozimo se sada jednom onako, mislim, dolina je to. Ja pokušavam odvratiti misli od vožnje, jer užasno je brza vožnja, ima jako puno kamiona. A i tu sa strane nemam nešto sad posebno lijepo za snimiti, jer je šuma je, očito su bili neki požari, ovdje znaju biti požari, jer je dosta suho. Ali da, razmišljam onako, gledala sam sada neki video, neki dan ima jedan profil koji se zove Pečar priče, pogledajte, ima i YouTube i na Faceu ima taj profil i zapravo čovjek, koliko sam shvatila, u Irskoj posjećuje ljude i priča, oni zapravo radi intervju sa ljudima koji žive u Irskoj, kako su se snašli, kako žive, da li se planiraju vratiti u Hrvatsku i tako. I baš neki dan je valjda u posljednjoj epizodi bio jedan moj školski prijatelj koji živi već 12,5 godina u Irskoj. I napiše mi on kao, jesi vidjela komentare? I malo sam čitala komentare. Ljudi su tako skloni kritikama, kao i kad sam ja govorila o našim razlozima odlaska iz Hrvatske. Ljudi su zapravo skloni kritikama i vrlo lako posežu za negativnim komentarima i kako je Hrvatska divna i kako nismo trebali otići i sve izvan Hrvatske. Jedan je čovjek napisao za Dublin da je smrdljiva rupčaga. I često puta sam se i ja susretala sa pitanjima, joj pa zašto ste otišli, pa znate što sam vam sve pričala, ali i nedavno sam čak dobila komentar da je taj koji je komentirao čuo kao kako ipak ljudi jako puno odlaze iz Kanade, su nezadovoljni. I činjenica je da jako puno odlazi, ali jako puno dolazi ljudi dalje. Sad su malo smanjili imigraciju, jer su ljudi iskorištavali nekakve loophole da dođu u Kanadu. I sviđa mi se što su konačno stali tome na kraj, barem mislim. Ali iz naše perspektive Hrvatska je lijepa zemlja i sve, ja kažem, malo manje imam toleranciju na ljude i njihovo ponašanje, ali Kanada generalno još uvijek smatramo da ima više mogućnosti u buduće za naše dijete, za vašu djecu i tako. Ima više izbora. I to je zapravo nešto što nas drži. A i vidjeli ste i ove videe o investiranju i tako. Mi nismo materijalisti, ali ipak moraš gledati na nekakve opportunities, što bi se reklo. I da, nedostaje mi obitelj. I shvatila sam s vremenom zapravo da mi više ovdje nedostaje poznatost onoga što znam u Hrvatskoj, nego sad da mi nedostaje sama Hrvatska ili nešto. Jer ljudi se naviknu na tu jednu svoju komfort zonu i jako je teško izaći iz nje. Ali kad sam pričala baš kako su ljudi skloni negativnim komentarima, mrzim ovu vožnju, ljudi su skloni da negativnim komentarima i kritiziranju, a zapravo ne znaju kako je to, pogotovo oni koji nikada nisu izašli iz te komfort zone koju sam spomenula, kako je zapravo teško doći negdje gdje ne znaš nikoga, ne poznaješ sustav, ne znaš ništa. Doslovno, ja se sjećam kad smo mi došli u Kanadu i to je naš izbor što smo otišli i znali smo da ćemo se susresti sa puno nepoznatih stvari koje ćemo morati naučiti, ali to je tako jedan loš osjećaj kada dođeš u nepoznato
jer imaš osjećaj ko da ponovno moraš učiti sve, učiti hodati. I ja kažem, mi govorimo engleski, ali dolazimo iz sredine gdje često puta te kritiziraju radi svega što napraviš. Ako nešto ne znaš, evo ja kao učiteljica, ako nešto ne znaš, odmah te pitaju, pa čekaj, ti si završila fakultet, kako to ne znaš? I ideš s tom mišlju negdje da će te i negdje drugdje kritizirati na jednak način, jer navikao si na takav mentalitet. A zapravo dođeš tu i ovdje te ne kritiziraju i jako se teško naviknuti na to, recimo, kažem, govoriš engleski, ali opet konstantno ti u glavi, Isuse, sad sam pogriješila ovo, sad joj nisam dobro rekla ovo, pa ja ne znam ovu frazu, pa moraš par puta pitati, jer oni govore s tobom, naravno njima je to nativni jezik, a ti opet govoriš školski, ono što si naučio, i jako ti teško dolazi taj small talk koji je zapravo svakodnevni govor između ljudi. A i tako je sa puno drugih stvari. Ako dođete u nepoznato i pogotovo vi kada dođete sa djecom, sve moraš novo učiti i u novom se snalaziti. I mnogi ljudi dođu ovdje i visoko obrazovani, imamo poznanike s kojima smo pričali koji dođu ovdje i rade tako to poslove koje Kanađani ne žele raditi, ali s vremenom se naravno snađu i naši ljudi. Ali to je početak. Kreneš od onoga što znaš i onda kako učiš stvari, tako napreduješ, tako tražiš bolje poslove. Ali taj osjećaj nepoznatog i novog je jako težak u početku. I to je nešto što ljudi koji ne izlaze iz komfort zone, konkretno iz Hrvatske ili Srbije, koji čitav život žive tamo, ne shvaćaju. Ja vjerujem da se svi vi, migranti, možete složiti sa mnom kada to kažem. Jer dolaziš ovdje i nikoga ne znaš. S vremenom upoznaš ljude koji ti daju informacije, koji ti pomognu. Ali sam taj početak, ako nemaš nikoga ovdje, rodbine, prijatelja, nekog ko će te uputit, je jako težak. I ponavljam, naš je izbor što smo otišli, ali sada nakon nekoliko godina života ovdje imaš osjećaj kao da si nešto napravio jer si se snašao negdje gdje nisi imao nikakvu pomoć. Evo, pogotovo kad kažu it takes a village to raise a child. Taj village ti nedostaje svugdje gdje dođeš u nepoznato i toga nemaš. I moraš sve sam napraviti, sam popravljati, sam se snalaziti, sam se zaposliti. To je ono što te zapravo ojača ovdje kada sve sam stvoriš iz početka, od nule, doslovno od nule kreneš. Gospodin Galeb, dok čekamo feri, sjeo nam je na... To je welcoming committee, vjerojatno. Da, welcoming committee. Zna da se selimo. Welcome to BC! Welcome! Evo, konačno smo se ukrcali na trajekt za Viktoriju i sad traje vožnja od 1:35 minuta. Nadam se da ćemo vidjeti kitove, uvijek gledamo sa trajekta da vidimo kitove. Jednom kao da smo vidjeli nešto, ali uvijek se nadam da ćemo vidjeti više. Evo, konačno smo na trajektu, vozimo se prema Viktoriji, kao što smo u nekom od prethodnih videa rekli. Dakle, Viktorija je na otoku. Viktorija je zapravo glavni grad Britanske Kolumbije. I taj otok, velik je on. Mi puno stvari kad smo tamo živjeli nismo istražili, ali planiramo sada. Ovo nam je druga šansa. Ali željela sam vam pokazati i snimat ću još usput. Pokazat ću vam kako izgleda taj put trajektom, jer jako je lijep, jer usput vidjet ćete ima otočića, na otočićima su onako kuće raštrkane, neke imaju svoje molove sa čamcima. Jako je lijepo. Ja kažem, uvijek gledam
da li ću vidjeti kitove, nažalost nikada ih nisam baš vidjela. Vidjeli smo kao onaj blowhole što ima, puštali su vodu, ali nisu zapravo izranjali. Ali često se zna biti tako neki videi gdje ljudi usnime da vide kitove. Bili su jednom u Viktoriji u marini baš dolje. Mužev šef on voli kajakat ili ne znam je li to baš kajakanje ili pedlanje, ne znam sad. On je jednom usnimio onak, doslovno je kit prošao pored njega. Ali evo, ovo je trenutno moj pogled. Nije loše, jel? Evo, ne vidi se dobro, ali na ovoj kući koju trenutno vidite piše for sale. Mi kako smo ludi, možda ćemo ih kupiti, ja? Mi volimo ovako kupovati kuće i prodavati i živjeti kratko u njima. Evo, ovdje ću prekinuti svoj video jer uskoro ćemo i pristati u Viktoriju. Biće još mnogo prilike za razgovor o Viktoriji zato što tamo ću sada živjeti. I mi smo si rekli da ćemo malo više ovaj puta istražiti otok. Ako vas bilo što zanima, svakako odite u komentare, komentirajte, lajkajte, subscribeajte se. Mislim da će biti zanimljivih tema za podijeliti s vama jer ja to volim. Nije meni cilj ovih videa pokazati koliko ja imam, šta ja imam i hvaliti se time da sam ja tu. Ja volim ljudima pokazati kako je negdje drugdje. To je cilj. Uživajte. Pozdrav!